Španska primera liga donosi nove izazove. Malaga je u borbi za povratak na poziciju koja vodi u ligu prvaka. Protivnik joj je tim iz Barcelone koji je ove sezone pokazao da zna kako se uzimaju bodovi na strani. Susret Malaga-Espanjol. Pogledajte u nedjelju s početkom u 22 sata. Samo na TV1 mreži.